Što spaljeno, što ukradeno. Nijedna knjiga nije ostala, čak ni matice našega samostana, ni sve što je bilo vezano, bilo kakav arhiv od 1750. godine, sve je bilo, nažalost, uništeno ili što nije moglo biti uništeno, to je ukradeno i odveženo. U ovu zgradu, ovdje, po odluci tadašnje vlasti, uselili su ili nastavnici, profesori, ili osobe koje su radile u to vrijeme u školi i to je bilo do, sve do prošle godine. Nismo riješili, jer smo kupili, nažalost. Je bilo da se, znači, morali smo kupiti nešto zgradu nazad, ali to je valjda ovaj... To je dvostruko vaše. Je, utek društva i zajednice u kojoj živimo, ali hvala Bogu, kako je, tako je. Ono što mi kao frater želimo jest nastaviti polje. Znači, polje se prekinuta 45. ali ona se danas nastavlja. Kako? Na istom mjestu gdje je bila knjižnica, ponovno radimo knjižnicu, zato i ovaj dio se naziva duhovno-kulturno-edukativni centar, rekonstrukcija zgrade i sjemeništa s osnovnim sadržajem knjižnice i muzeja. Znači, knjižnica, ako Bog da, uskoro vraća se nazad i uspjeli smo, zahvaljujući dobrim ljudima, prikupiti blizu 50.000 naslova, već imamo u više garaža, skladišta i drugih mjesta koji, nažalost, ne ispunjavaju uvjete, ali nadamo se za godinu dvije dana da će naši sugrađani, sumještani, pogotovo naši đaci, studenti, imati na raspolaganju jednu kvalitetnu, nema roka za ušetka. Obično stavi na to pođe. Znate zašto? Radi se u fazlu, koliko voda donese, toliko firma odnese i tako dalje. Znači, rok ovisi naravno o mogućnostima, ali hvala Bogu i dobrim ljudima, radovi dobro idu. Ono što je posebno za nas, vratre, značajno jest da ćemo čitavi jedan kat, koji je negdje oko 400 kvadrata, posvetiti u Bijelom gradu. Znači, to će biti čitav jedan kat spomen, prostor na ubijene frate. Biće nešto slično kao što je serija na Ovčar. Znači, jedan tamni prostor gdje će biti prikazane slike, povijest fratara i onda se izlazi u jednu svijetlu sobu kao jedno čišćenje. Evo, prošli smo tu tragediju kao je i svjetla soba kao znak popraštanja. Idemo, nastavljamo povijest dalje. Pa financijski smo zaokružili, evo dokle se vidi. Evo, dokle se vidi. Pa idemo, evo, pomalo. Znači, prije 180 godina taj hrast ikada se spominje kao pojan pod hrastom. Znači, njegova povijest je već, tada je bio, nije mali, već je bio veliki hrast. Tako je produkt prošlo. Je. Točno, je. Točno, kada je onaj... Čelići. Dobro, to je njena sedla, radilo se 74. Guardian je bio tu negdje, sedlar se je vrtio oko Međugorja, snimanje filma sprebao i dolazi čovjek, zavjetovao je nešto što je po Bljeskoj Gosti, je bio poduzetnik u Americi, 14. kata počeo padati na skeli i nina što nije pomislio, nego da učio dvije u Gosti, u njoj zemlji, na mače, niže, djecu, i zavjetovao nešto u tom padu i kao evo imam, a ovo jedno dočekao, moja će žena napraviti i evo to je Sveti Franjo. Došao je umjetnički. I života. I malo reći, bilo pokazano. Je, treba biti potrebni. Da dominira. Fizionomija muževa i sina. Ali, je li odzada, je li umjetnički? To je ta sloboda. Ja imam taj dojam, evo sad znači. On je dimenzijama veći od normalne veličine, znači pokazuje veličinu. Ali je čovjek opet, nije jedan dinosaurus. Da je bilo košarka, tu ne bi ispali žagla.